Nakon dvije godine pauze, najveći sajam tehnologije na svijetu, CES Svegas, Vegas, otvorio vrata za posjetioce. Kakve promjene u ekonomiji donosi razvoj umjetne inteligencije? O ovoj temi razgovaramo s jednim od Googleovih stručnjaka s najdužim stažom u ovom polju. Elektroenergetska preduzeća u Srbiji uskoro će dobiti profesionalni strani menadžment. Šta to donosi i znači li to izlazak politike iz ovog sektora? Lijep pozdrav poštovani gledalci, pratite magazin Al Jazeera Biznis, moje ime je Emir Nuhanović. Više od hiljadu startupa prikazalo je svoje proizvode na ovogodišnjem sajmu potrošačke elektronike CES u Las Vegasu. Očekivali su da će privući pažnju investitora koji bi omogućili daljnji razvoj njihovih projekata. Mnogi su ipak ostali razočarani jer su investitori na oprezu zbog vala otkaza u tehnološkoj industriji, visoke inflacije i nepovoljnih kamatnih stopa. CES, najuticajniji sajam tehnoloških kompanija, okupio je predstavnike njih gotovo 3000. Među njima su bile i neke od najvećih, poput Amazona, koji je nedavno najavio otpuštanje 18.000 radnika i ukidanje neprofitabilnih odjela zbog ekonomske neizvjesnosti. Sajmom su dominirale transformacione tehnologije. Predstavljeni su koncepti virtualne stvarnosti, namijenjene široj upotrebi i iskustva u takozvanom metaverzumu koji su, uprko skepticizmu pojedinih stručnjaka, nazvani temeljem četvrte industrijske revolucije. Velika pažnja posvećena je novim ostvarenjima u električnoj i autonomnoj mobilnosti. Mnoga električna vozila predstavljena u Las Vegasu već su na cestama ili će biti u skorijoj budućnosti. Međutim, njihova zastupljenost ne odražava trenutne želje kupaca automobila, barem u SAD-u. Zasigurno vlada veliko uzbuđenje zbog električnih vozila, ali je ovdje u SAD-u to tržište veoma malo. Samo 6% novih vozila u prošloj godini bilo je električno, no brojka je ipak udvostručena u odnosu na godinu ranije, te se nadamo da će ta stopa i dalje rasti. Jedna od najvećih prepreka tom trendu u SAD-u je neadekvatna infrastruktura za punjenje baterija. To ne predstavlja problem ovoj maloj mašini. Razvila ju je nizozemska kompanija i brendirala kao prvi gradski solarni automobil. Očekuju da će naredne godine sa proizvodne trake sići prva vozila. Puni se preko integrisanog panela na krov. U toplim krajevima za sunčanog dana može proizvesti struje dovoljne za vožnju dugu 31 km. A za one koji su više fokusirani na to da putovanje provedu zabavljajući se, predstavljen je prvi u potpunosti integrisani hardware i software za automobilske karaoke dolazi sa aplikacijom koja blokira ekran u vozilu kako karaoke ne bi ometale vozača, dok ostali putnici tekstove pjesama mogu pratiti na smartfonima. Proizvođač smatra da će ovaj dodatak biti neizostavan u vozilima budućnosti. Kako vozila postaju sve više autonomna, mnogi proizvođači počinju posmatrati unutrašnjost automobila kao produžetak dnevne sobe, i traže zabavne elemente. Tako da ako ljudi sjede u autu i možda se planiraju dugo voziti, onda trebaju nešto što će i zabaviti i u čemu će svi putnici učestvovati. A imali šta bolje od karaoka? Na cesu je predstavljen i dron, namjenjen prvenstveno zaposlenim u agrarnom sektoru. Pokreće ga šest nezavisnih motora, a u njega stane isto toliko baterija u zraku može provesti najviše 25 minuta, a maksimalna brzina mu je stotinu kilometara na sat. Poljoprivredne zajednice, rančeri, vinogradari, vlasnici velikih imanja, svi koji imaju stvarnog razloga da obilaze teren. Ako ste, na primjer, poljoprivredniki, želite provjeriti stanje na njivi, morate pješačiti jer ćete kamionetima pregaziti usjeve. Mnogo je lakše pregledati polje dronom gradski letovi su i dalje samo perspektiva kažu u kompaniji zbog trenutnih sigurnosnih pravila dron čije će isporuke početi krajem godine koštat će sto dolara samo vozeći automobili tek trebaju postati čest prizor na cestama, ali sama tehnologija primjenjiva je i na druge vrste vozila. Ova dječja kolica su zapravo visokotehnološki uređaj dizajniran da olakša život roditeljima. Opremljena su senzorima kojima se prati okruženje i roditelji alarmiraju o potencijalnim opasnostima, poput auta, bicikla ili skutera. Inspiracija nam je bilo vlastito iskustvo roditeljstva. Mi smo bračni pari kad smo dobili prvo dijete u januaru 2020. Bila sam iznenađena stanjem na tržištu dječjih kolica na kojem nismo pronašli ništa što je imalo automatiziranu funkciju. Izgleda da su dječja kolica posljednje nemotorizirano prijevozno sredstvo. Sada će se to promijeniti. Roditelji mogu nositi djecu u rukama dok ih kolica prate u stop. A ako se žele malo odmoriti, na raspolaganju im je i funkcija za uspavljivanje beba, pri kojoj se kolica lagano kreću naprijed nazad uz odgovarajuće, umirujuće zvukove. Jako Vavram, Al Jazeera Biznis. Većina tehnoloških inovacija današnjice bazirana je na platformama koje koriste umjetnu inteligenciju. Šta je umjetna inteligencija? Koliko je ta tehnologija razvijena i koje su njene primjene? objašnjava Hanan Nanić. Umjetna inteligencija ili popularno nazvana AI sektor je u informacijskim tehnologijama čiji je cilj stvaranje sustava koji je u mogućnosti obavljati zadatke za koje inače neophodna ljudska inteligencija. To podrazumijeva procese poput prepoznavanja govora, pisanje tekstova u duhu materinjeg jezika i donošenje određenih odluka. Jedna od grana umjetne inteligencije je tzv. NLP, što je skraćenica za Natural Language Processing. On se bavi načinom na koji kompjuteri razumiju, interpretiraju i generiraju ljudski jezik. Proteklih godina NLP je mnogo napredovao, zahvaljujući razvoju modela koji omogućavaju strojevima da uče. Tu se posebno ističu modeli dubokog učenja, pomoću kojih računala mogu prepoznavati određene obrazce u velikoj količini tekstova. Jedan od najrazvijenijih NLP modela je GPT-3, koji je razvila tvrtka OpenAI. Prema njihovom objašnjenju, GPT-3 je model jezika baziran na neuronskim mrežama, koji generira tekst pisan u stilu čovjeka, a podatke prikuplja iz svih pisanih tekstova na internetu. Kako bi GPT-3 mogao komunicirati s ljudima, napravljen je chat GPT, koji je u stanju razumjeti kontekst pitanja kojemu ljudi postavljaju i dati relevantne odgovore. Pomoću umjetne inteligencije Chat GPT može izvršavati niz zadataka poput prijevoda teksta na bilo koji jezik, obimne znanstvene radove može sumirati na nekoliko pasusa, može raditi analize i usporedbe različitih istraživanja na istu temu koje na kraju sumira u jedan tekst. Može pisati novinske članke o bilo kojoj temi, uraditi cjelokupnu marketinšku strategiju za bilo koji proizvod, a čak i u stanju i pisati kodove poput najiskusnijeg programera. O razvoju umjetne inteligencije i njenom utjecaju na ekonomiju razgovaramo s Borisom Devićem, tehnologom koji je proveo 15 godina u kompaniji Google, između ostalog upravo i na poziciji razvoja alata koji donose odluke pomoću umjetne inteligencije. Trenutno predaje umjetnu inteligenciju na Zagrebačkoj školi za ekonomiju i menadžment. Gospodine Dević, dobrodošli u magazin Al Jazeera Biznis. Hvala vam gospodine Nuhanoviću, pozdrav vama i vašim gledateljima i gledateljicama evo kako biste za početak vi objasnili šta je umjetna inteligencija i kako ste vi uključeni u razvoj ovog sektora umjetna inteligencija nije jedna tehnologija često se brka uh, strojno učenje pa se govori da je strojno učenje umjetne inteligencije umjetna inteligencija je zapravo cijeli jedan skup tehnologija koje imaju uh, kao svoj cilj uh, pokušati napraviti nešto što liči na inteligenciju kakvu posjeduju ljudi. Dakle, to je tehnologija koja je u razvoju, međutim, isto tako to je tehnologija koja već sada ima veliki upliv na ekonomiju, na tehnologiju, na različite proizvode, od proizvoda koje mogu kupiti obični ljudi do industrijskih procesa dalje. A kako ste vi uključeni u njen razvoj? Vi ste dugo godina proveli upravo u google Ja? sam a, da, 20, da, 24 da. godine sam proveo u Silicijskoj dolini. Prije google radio sam u tvrci koja se zove Epifani, iz koje su mnogi ljudi inženjeri poslije otišli u, u, i u Google i u Salesforce. U Google sam proveo posljednjih 15 godina, do 2020. kad je počela korona i kad sam odlučio da je vrijeme da se umirovim, premda sam još relativno mlad. Tamo sam se bavio o mnogim područjima inženjerstva u Google. Dakle, ja sam bio inženjer u samoj centrali Google u Mountain View. Bavio sam se projektima koji su sezali od toga gdje postaviti pola milijuna kompjutera kako bi mogli obsluživati naše korisnike do autonomnog odlučivanja, dakle korištenjem umjetne inteligencije kako bi se proizvodni procesi, odnosno procesi tehnološki koji se odvijaju unutar Google-a, uh, radili zapravo na autonoman način. To je jedna od poanti umjetne inteligencije, tih novih tehnologija koje za razliku od digitalnih tehnologija koje smo imali, čiji razvoj smo imali prilike vidjeti eksplozivni razvoj, da tako kažem, kroz posljednjih 30 godina, a sada se polako prelazi na tehnologije umjetne inteligencije koje zapravo smanjuju potrebu za programerima i zapravo postavljaju takve sustave u kojima računalo samo uči. Dakle, ne mora ga programer programirati i predvidjeti svaku situaciju u kojoj se računalo može naći ili proizvod, na primjer autonomno vozilo ili avion ili podmornica već to računalne mreže i druge tehnologije rade same od sebe, da Jasne. tako kažemo. Vi trenutno u Zagrebačkoj školi za ekonomiju i menadžment vodite jedan program koji se bazira upravo na umjetnoj inteligenciji. Možete li nam reći nešto više o tome? Kojim problemima se bavite i kako vam umjetna inteligencija pomaže u njihovom rješavanju? Tako, je. dakle Zagrebačka škola ekonomije i menadžmenta jedna je od vrhunskih škola poslovnih škola u svijetu. Certificirana je od američke agencije Duplo ACSB koja i certificira škole poput Harvarda, Berklija i drugih elitnih škola u Americi i ona je također certificirala i Zagrebačku školu, tako da spadamo u sam vrh ne samo ove naše regije, već i svijeta. Zbog toga ono jedan od važnih elemenata u školi je sprega tehnologije, dakle digitalnih tehnologija, tehnologija umjetne inteligencije sa menadžmentom i sa problemima koji se javljaju i koji su ono zanimljivi za rješavanje u industriji, u poslovanju, u tvrtkama koje se sve više i sve rapidnije digitaliziraju. Ja predajem kolegije iz umjetne inteligencije, prevodim uh, i jedan jako veliki i obsežan učbenik uh, kojeg je napisao Peter Norvik uh, uz kolegu Stuarta Russella i na 1200 stranica vrlo gustog tehničkog teksta. Preveli smo veći pojmovnik uh, i radim naravno sa studentima, ali i sa poslovnim ljudima. Eto, prije nekoliko tjedana bio sam u Luksemburgu gdje sam odrožao dvodnevni seminar o umjetnoj inteligenciji za vodeće poslovne ljude u zapadnoj europi isto tako bio sam gost u končaru jedne od naše velikih tvrtki koje vjerojatno i vi poznajete da, da. i tamo sam održao njihovom leadershipu, dakle svim predstavnicima upravnog odbora direktorima inženjerskih odjela predavanje o važnosti koju ova tehnologija ima u sljedećih deset godina. A o njenoj važnosti možemo pričati. Da, upravo to hoću i da vas pitam. Eto, vi ste od početka karijere imali priliku da pratite one prve male korake razvoja umjetne inteligencije do ovih danas velikih. Na osnovu dakle. vaših opažanja, kakav će utjecaj umjetna inteligencija imati na svijet kratkoročno, a kakav dugoročno? Dakle, ne moramo govoriti samo o mojim opažanjima, premda se mogu da. i na njih usvrnuti. Dakle, istraživačka kuća McKinsey. To su dakle ekonomisti koji vole modelirati ono, ekonomiju, uzeti podatke iz svijeta što se trenutno događa i modelirati kakav će biti razvoj u budućnosti pojedinih tehnologija. Oni su 2018. napisali i jedno izvješće za Ujedinjene narode, preciznije za International Telecommunications Union, to je dakle Međunarodna agencija za telekomunikacije, o važnosti i značaju tehnologija umjetne inteligencije u idućih deset godina. Dakle, oni su promatrali razdoblje od 2020. do 2030. i matematički modelirali kakav će zapravo biti ekonomski utjecaj umjetne inteligencije. Brojke su fascinantne. Dakle, kompletna industrijska revolucija, dakle 100 godina industrijske revolucije, doprinjelo je rastu, globalnom rastu BDP-a za 0,3%. Dakle, parni stroj, strojevi s unutrašnjim sagorijevanjem elektromotori, mlazni motori i tako dalje, doprinjeli su porastu globalne ekonomije za 0,3% na godišnje razini. Uh, tehnologije digitalne transformacije, dakle internet, računala, uh, prisutna... Bilo, Na u zadnjih 20-30 godina. Tako, u zadnjih 30 godina. 30. Glo, da, da, u zadnjih 30 godina prirast GDP-u je bio 0,6%. Dakle, globalnom GDP-u po godini uh, globalni prirast je bio 0,3%. Za umjetnu inteligenciju je porast u sljedećih 10 godina 1, 2%. Dakle, duplo više nego kompletna digitalna tehnologija u zadnjih uh, 30 godina. Uh, da ne ostanemo samo na postocima, to vam je otprilike 13 trilijuna, 13 do 15 kako ko računa, trilijuna uh, dolara nove ekonomske aktivnosti. Hiljada I milijardi, da. To je tisuća milijardi, da. da, ono, da, da. To su trilijuni, to je američki, ne, ali 10 na 12, ajmo se tako izraziti dakle sa 12.0. Odnosno, da se još ovako popularnije izrazimo, to vam je 28 budžeta Evropske unije za 2020. godinu, ako se ne varam. Da. Budući da tehnologije bazirane na umjetnoj inteligenciji u određenoj mjeri mijenjaju čovjeka prilikom obavljanja nekih zadataka, kako će umjetna inteligencija utjecati na zaposlenost i na opise radnih mjesta u budućnosti? Koje industrije, odnosno koja radna mjesta će doživjeti najveću transformaciju i kako se mogu ublažiti potencijalne negativne posljedice na, na takva radna mjesta? Dakle, dobro ste primijetili da će imati velik upliv na status radne snage, na status novih radnih mjesta neka radna mjesta će odlaziti u povijest, ali nova će se i stvarati kao što je bilo sa digitalnom tehnologijom. Ako se možda sjećate, prije ne znam 30-40 godina nije postojalo radno mjesto ne znam IT menadžera u tvrtci ili eksperta za Excel tablice tako dalje Dakle, neka su radna mjesta odlazila u, u povijest računovođe koji su se koristili mehaničkim kalkulatorima i preuzela su ih nova. Isto tako umjetna inteligencija će doslovce pomesti i to prvo ona radna mjesta u koje nema velikog, u, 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 velike kreativnosti. Dakle, nekakva prepisivanja dokumenta. Ono. Danas već da, tehnička će biti radna 3. mjesta. Dakle, da, ono, neke, neka radna mjesta koja su, ono, a i sama po sebi su dosadna i ljudima je dosadno raditi taj posao, polako će odlaziti u povijest. Evo, danas vidite samo vozeće automobile. Ja sam se vozio u Mountain View kraj samo vozećih uh, kamiona. trideset uh, pet 35% američkog gospodarstva je nekakav oblik transporta od kamiona, taksija i toga. Dakle, ta vozačka mjesta će odlaziti polako u povijest. Međutim, otvarat će se novo, otvarat će se mjesta servisiranja tih vozila. Dakle, još uvijek će ih neko trebati pregledati i tako dalje. Kao i nova, potpuno nova mjesta, recimo za umjetnu inteligenciju je potrebno ponekad jako puno podataka. Te podatke treba prirediti, sakupiti. Tako da se ono, javljaju nova radna mjesta, ono, pripreme podataka, analize podataka, i tako dalje. Naravno, kao i digitalne tehnologije, umjetna inteligencija će ući u svako područje. Danas imate umjetnu inteligenciju u područjima od medicine, gdje roboti ono rade gotovo samostalno operacije, pa sve do trgovine, advertisinga, dakle, oglašavanja, marketinga i drugih čisto digitalnih dakle, industrija. Tako da vidjet ćemo ono velike pomake u definitivno u tome zašto uh, će se ljudi obrazovati u budućnosti. Ja, mene pitaju često ono, joj se ti si pametan, što bi moje dijete trebalo studirati? Ja mu kažem ono, gledaj ono, ne, mo ne možeš mu ti reći što će studirati, ali ono svakako treba studirati ono što voli jer će se time baviti pretpostavljam veći dio života a druga stvar što god studira taj studij mora imati veliku dozu kreativnosti jer sve ove stvari koje nisu kreativne njih će pojesti da tako kažem nove generacije računala koje su pogonjene tehnologijama umjetne inteligencije da na razvoj umjetne inteligencije se između ostalog gleda i kao na potencijalnu prijetnju. Tome je dosta doprinio naravno i Hollywood i silni filmovi. No, bez obzira na filmove i fikciju, treba li prilikom razvoja umjetne inteligencije imati na umu određene etičke i društvene principe? Apsolutno. I to je jedan od dijelova kojeg pokrivamo u našem dakle, etika i sigurnost umjetne inteligencije. Jedan od dijelova kolegija se bavi time ne samo stoga što su ono otvaraju se potpuno nova etička pitanja a, nego stoga što je kao i bilo koja druga tehnologija kao recimo nuklearna tehnologija koja nam je izuzetno korisna u liječenju raka na primjer ili u analizi materijala u metalnoj industriji i tako dalje ona isto tako ima i svoju tamnu stranu gdje ju možemo koristiti kao oružje za zastrašivanje drugih. Ne, ono, današnji svijet, današnji mir u svijetu se velikim dijelom bazira na toj ravnoteži straha. A, sa umjetnom inteligencijom isto tako može se koristiti za jako dobre i korisne svrhe ali isto tako može biti upotrebljena za vrlo ubojita oružje. Evo, imate primjere u Ukrajini gdje se ono stotinu miliona dolara vrijedni tenkovi uništavaju raketom koja košta 20-50 tisuća dolara. Ne? Tako da jedno i drugo postoji u tom cijelom spektru. Ja, kad govorimo o ovom znanstveno-fantastičkom dijelu gdje će se roboti okrenuti protiv ljudi, preuzeti vlast nad ljudima, mi ćemo biti, da tako kažemo, samo kućni ljubimci robotima, nismo još ni blizu toga. Dakle, naše neuronske mreže koje danas razvijamo, one nemaju ni blizu takve potencijale imaju neke zanimljive potencijale ali da. nemaju ni blizu potencijal da bi ono svjesno počele raditi uh, nekakvo zlo protiv ljudi etički naravno postoji ono algoritmi umjetne inteligencije se koriste za dodjelu kredita za to ko će prvi biti liječen negdje u bolnici i tako dalje tako dalje tu se mora jako paziti na etičke na, dakle na etičke principe ne, ne možete nekome ne dati kredit jer je ne znam neke druge boje kože ili ono lošijeg financijskog stanja a potekao iz takve socijalne sredine gdje ljudi nisu imali prilike ne tako da ono to je vrlo širok spektar pitanja o kojem bi mogli pričati da, da. ono dva sata recimo da li, da li je samo vozeće vozilo krivo ako je zgazilo jednog pješaka a promašilo je ne znam tri pješaka ne to je vrlo teoretsko pitanje koje ono još nije mi smo Google je vozio svoje samo vozeće automobile desecima milijuna kilometara i do sada se još nismo našli u takvoj situaciji tako da obzirom na današnje senzore, na današnju tehnologiju, ne vjerujem da je tako nešto moguće, ali eto, ljudi pokat kad vole postavljati to, i to etičko pitanje, premda ono u istinu nije vrlo praktično. Umjetna inteligencija je definitivno tema koja će godinama biti sve zanimljivija i dominantnija u našem društvu. Vama hvala na vremenu kojeg ste izdvojili za naš magazin i sigurno ćemo u budućnosti još razgovarati o ovome. Hvala i vama. Upravljanje energetskim preduzećima u Srbiji uskoro će preuzeti strani profesionalni menadžment. Prema riječima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, time će se staviti tačka na partijsko-parazitski sistem. Upravo su se uplivi politike i nestručan menadžment navodili kao bitni razlozi koji su doveli do lošeg stanja u energetskom sistemu Srbije, kao i do velikih dugova s kojima su energetska preduzeća završila prethodnu godinu. Sigurno snabdevanje je efikasna i profitabilna energetska preduzeća, ka tome teže vlasti u Srbiji. Trenutni rezultat je, međutim, potpuno drugačiji. Energetski sektor beleži gubitke. Ideja je da se bez promene vlasništva promeni uprava, odnosno da čelne pozicije preuzme strani profesionalni menadžment. Država je priznala da do sada nije bilo profesionalnog menadžmenta u elektroprivredi Srbije, čim sada tek uvodi profesionalni menadžment pa se postavlja pitanje čije je to odgovornosti krivica što do sada decenijama nije rukovođeno elektroprivredom Srbije na odgovarajući način ali ajde sad ostavimo to po strani dobro je što se uvodi konačno profesionalni menadžment ako će to izbaciti volju političkih stranaka u upravi kompanijom Upravo su upliv politike i nestručnost osnovne kritike kada se govori o gubicima ključnih energetskih preduzeća. Fiskalni savjet, savjetodavno telo vlade Srbije, upozorava da se i u 2023. za njih predviđaju velika budžetska davanja. Budžetski troškovi za elektroprivredu Srbije posljedica su prvenstveno katastrofalnog upravljanja ovim preduzećem u prethodnim godinama, a ne svetske energetske krize. Sada se obećava izlazak politike. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da je plan da Norvežani, sa kojima Srbija sarađuje u sprovođenju reformi u sektoru energetike, postanu članovi nadzornih odbora i izvršnih organa u energetskim preduzećima. I to pokazuje da hoćemo da se otkačimo od partijsko-parazitskog sistema. Ne možete više da mi govorite postavljen partijski čovjek da bi neko nešto krao, mi ćemo postaviti norvežani. I ekonomski novinar i urednik Nina Milan Ćulibrk ističe da je depolitizacija prvi uslov za oporavak energijskog sektora. Najavu ipak dočekuje sa oprezom. Šta nam je garancija da će ovoga puta ispoštovati ono što su nam najavili. Ali ne mogu da grešim dušu, nije problem u tome da li kod nas ima stručnjaka. Ima i ovdje ljudi koji bi mogli da upravljaju epsom pod uslovom da im se političari ne mešaju svaki dan u posao, kao što su se mešali jedino što možda može biti dobro u tom slučaju je što eventualno bi možda stranci bili malo otporniji na te zahtjeve političara ali nisam siguran baš da je to tako stručnjaci upozoravaju da bi trebalo dobro voditi računa kakav se ugovor sklapa sa budućim menadžmentom kako se ne bi ponovili problemi koji su pratili ulazak profesionalne uprave u železaru Smederevo nekoliko godina ranije Znači, treba da bude javan ugovor, treba se tačno znaju odgovornosti ovaj, tog menadžmenta, šta će se desiti ukoliko se njihov plan, obećani plan, recimo, rezultata elitno prirode Srbije ne ostvari, da li će položiti neku bankarsku garanciju za to, da li će to biti neka velika međunarodna globalna korporacija koja može da finansijski stane sa takvom jednom bankarskom garancijom iza svog poduhvata ili neće. Ova zima bi, prema rečima predsjednika Srbije, trebalo da bude posljednja sa sadašnjim načinom upravljanja elektroenergetskim preduzećima. Njihova transformacija bi, prema najavi, trebalo da bude završena već do aprila ili maja. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd. Poštovani gledalci, pratili ste magazin Al Jazeera Biznis. Ovu i sve prethodne emisije možete pronaći na našoj službenoj web stranici i YouTube kanalu, a ekipi magazina možete pisati na društvenim mrežama. Hvala na pažnji i doviđenja.